Danas smo se sakupili ovdje da bi imali seminar za treću dobu. Okolnosti su takove kakove jesu. Ja sam planirao bogoslužje da bi bilo i poslije podne i htio sam da dovedem i stručne osobe koje bi moguće nešto govorile i o zdravlju, ali evo, nažalost, morat ćemo se zadovoljiti s ovime dopodnevnim bogoslužjom. U četvrtak je bio dan obilježavanje, svjetski dan obilježavanja osoba starije životne dobi. To je upravo svrha i našega danas sastanka. Neka nam mlađi oproste ako danas se budem više obraćao ljudima koji su zrelije životne dobi. A zahvaljujem se mladima što su me poslušali i za novu biblijsku pouku nisu imali svoj razred, nego su bili podrška nama starijima. Ja bi danas sa vama da govorimo o nečemu jako bitnome. Naslov ili tema moje propovjedi je danas skori Isusov dolazak. Uvodni stih pročitat ćemo iz Otkrivenja 22. glave, 12. stih, gdje kaže sljedeće: evo ću doći skoro i plaća moja sa mnom, da dam svakome po djelima njegovim. Još jedan stih ću pročitati za uvod, a nalazi se u Jevrejima 10. glavi 37. stih. Jer još malo i vrlo malo, pa će doći onaj koji treba da dođe i neće odočneti. Jedan kratki odlomak iz knjige Odabrana svjedočanstva za uvod. Strana 424. Blažena nada u drugi Kristov dolazak i svečane istine koje su sa njim u vezi treba često iznositi ljudima. Čekanje na skori Kristov dolazak pomoći će nam da na stvari ovoga svijeta gledamo kao ništave i tašte. Braćo i sestre, ako je ikada bilo vrijeme za ispunjenje ovih stihova koje sam ja pročitao, onda je to danas. Kaže još malo i vrlo malo. Stvari u svijetu su iz dana u dan sve gore i gore. Ljudi kažu, pa uvijek su se događale poplave, pa uvijek su se događale požari, uvijek su se događale nesreće, potresi i tako dalje. Da, to je istina. To se je događalo. Ali šta se danas događa? Čega smo danas svjedoci? Kad razgovarate sa najstarijim ljudima, kad gledate zapise u povijesti, šta ljudi kažu? Šta ljudi kažu? Znate šta kažu? Ovako nikad nije bilo. I potpuno su u pravu. Zašto ovako nikad nije bilo?
razumjet ćemo iz našega daljnjega izlaganja. Otvorit ćemo odabrana svjedočanstva, 430. strana. Prvi odlomak. Mi živimo u vrijeme posljetka. Znaci vremena koji se brzo ispunjavaju govore da je Kristov dolazak pred vratima. Dani u kojima živimo su veoma ozbiljni i važni. Boži duh se postupno, ali sigurno diže sa zemlje. Pomori i kazne već se izlijevaju na one koji preziru preziru Božju milost. Nesreće na zemlji i na moru, nesređene društvene prilike, glasovi o ratovima navješćuju događaje od najveće važnosti velike katastrofe. Sotonska oruđa sređuju se i učvrstuju svoje snage. Ona se jačaju za posljednju odlučnu borbu. Uskoro će se dogoditi ogromna promjena na našem svijetu. I posljednji pokreti bit će veoma brzi. Još jedan odlomak, kratki, iz iste knjige, 428. strana. Kad slušamo kako iz dana u dan događaju se užasne nesreće, ja se pitam, što ovo sve znači? Najužasnije katastrofe stižu jedna za drugom. Kako često čujemo za potrese, vihore, pustošenja vatrom i vodom. A to za sobom povlači gubitke u ljudstvu i materijalnim dobrima. Očito ove nesreće su izazvali izljevi čudljivih prirodnih, poremećenih i neubozdanih sila. Ali mi vidimo u svemu tome Božju namjeru, to su sredstva pomoću kojih Bog hoće probuditi ljude i predočiti im opasnost koja im prijeti. Strašne katastrofe. I sinoć smo pričali sa bratom Miloradom i njegovi su tamo u Americi bili spakovani jer je gorelo. Molim? I već bili otišli od kuće. U Australiji naša Vesna i tamo bili su spakovani. Bog im je pomogao. Bog se brine za svoj narod. Tisuće ljudi su nestali i izgorjeli u tim požarima, ali Bog se brine za svoj narod. Mi kao ljudi, braćo i sestre, u zrelijoj dobi imamo svojih svakodnevnih problema. Poteškoća. I ako razmišljamo iz dana u dan o ovome što slušamo, što se događa, što vidimo pred našim očima, imali bi razloga, šta, kao ljudi, sa ljudske strane da se plašimo. Ali to nije tako. Naš Isus nas nije ostavio same. On nam baš u tim trenucima daje nadu i utjehu. Kaže u Luki 21. glavi, 28. stih. A kad se počne ovo sve zbivati, gledajte i podignite glave svoje, jer se približi izbavljenje vaše.
jedno divno obećanje. Usred nevolje, usred tjeskobe, usred razno raznih nedaća, mi bi trebali, šta? Da se radujemo. Zapamtimo da naš život, pogotovo nas, u zrelijoj životnoj dobi, nije prošao uzalud. Mi imamo nadu. Mi imamo sigurna obećanja koja nam kažu: kad vidite da je kraj na vratima, radujte se i podignite glave svoje. Luka, 12. glava, 32. stih kaže: ne boj se, malo stado, jer bi volja vašega oca da vam da carstvo. Kod ovakvih divnih obećanja nemojmo da klonemo. Nemojmo da malaksamo u ovim posljednjim trenucima povijesti ovoga svijeta. Veliki ljudi, naučnici, ateisti, svi se slažu u jednome. Znate u čemu se slažu? Da ovaj svijet ne može ovako još dugo da opstane. Zato budimo veseli, budimo hrabri. Mi idemo kući. Mi idemo tamo gdje je Isus rekao: idem da vam pripravim mjesto, i kad otidem i pripravim vam mjesto, doći ću po vas. On dolazi po nas. Izdržimo još malo. Nemojmo da nam klone naš duh. Uzdajmo se u ova divna njegova obećanja. Kaže kod Filipljanima, 4. glava, 4. stih: radujte se svagda u Gospodu, i opet velim, radujte se. Budimo radosni. Čitamo iz 6. svjedočanstva sa 286. strane, 7. i 8. odlomak. Naš vidik će biti jasniji ako se budemo trudili da obuzdamo izražavanje nevjerovanja. I ako budemo riječima punim nade i revnosnim djelima krijepili svoju vjeru i vjeru drugih. Čista nebeska atmosfera će okruživati naše duše. Budite jaki i govorite o nadi. Savladajte prepreke, vi ste u duhovnom pogledu vjenčani sa Isusom Kristom. Njegova riječ je vaše jamstvo. Priđite svome spasitelju u punom povjerenju, žive vjere. Spojite svoje ruke sa njegovim. Idite tamo kuda vas on vodi. Izvršite sve što vam on kaže. On će vas poučiti isto tako rado kao što je poučavao patrijarhe i proroke prije nas. Ako smo se do sada molili jednom na dan, od sada povećajmo naše molitve. Molimo se usrdnije nego ikad do sada. Držimo se ovih obećanja. Ovo su sigurna obećanja i možemo biti sigurni. Sjetimo se, uskoro smo imali u prošlosti lekcije o Jakovu.
Kako se je Jakov borio? Kad je primijetio da je anđeo se bori s njim, šta je rekao? Šta je Jakov rekao? Ma neću te pustiti dok me ne blagosloviš. Braćo i sestre, ne ustajmo sa molitve dok ne osjetimo da nas je Bog blagoslovio. On to želi. On želi da svako od nas bude spašen. Priđimo mu stoga u punoj vjeri i punom obećanju, pouzdanju, i on će sigurno ispuniti svoja obećanja. Poruka mladim kršćanima, 173. stranica, zadnji odlomak. Ne uzdajte se u sebe i ne pokušavajmo da sa našim dobrim djelima zadobijemo spasenje. Ne ugledajmo se na čovjeka, predajmo se u Božje ruke, jer on nam je jedina sigurna nada i zaštita u ovim posljednjim danima. Mi smo ljudi. Ja sam svjestan toga. I svjestan sam da iz dana u dan moja fizička snaga slabi. To je normalno. To je prirodni proces koji je od početka stvaranja čovjeka, kak je pao u grijeh, pa do zadnjega. Ali to ne znači, ako moja prirodna snaga slabi, da moj duh treba da klone. Ne. Duh se može jačati. Pogotovo nama koji smo u zrelim godinama i nadam se da imamo više vremena. Nije nam potrebno više stjecati. Nije vrijeme da mislimo i da stječemo ovo zemaljska dobra. Znate zašto? Jer nam uskoro neće trebati. Kaže prorok, i vaše srebro i vaše zlato i sve što ste sakupili do sada bit će na ulicama i bezvrijedno. Tražit će se milost Božja, tražit će se spasenje, ali za mnoge bit će kasno. Peto svjedočanstvo, 479. strana, peti odlomak. Kaže ovako. ...479. strana, peti odlomak. Kaže, međutim, u ovoj velikoj nevolji sluge Bože ne smiju se uzdati samo u sebe. U viđenjima danim Izaiji, Jezekilju i Ivanu vidimo u kakvoj je tjesnoj vezi nebo sa događajima koji se odigravaju na ovoj zemlji. Kako je veliko Božje staranje za one koji su mu vjerni, svijet nije ostavljen bez jednog vladara. Tok budućih događaja je u ruci Božjoj. Veličanstvo neba odlučuje o sudbini naroda
i vodi brigu o svojoj zajednici. Šta da kažemo? Da punim povjerenjem i upoznanjem kažemo, dovde nam je Gospod pomogao. Molimo se, stražimo, budimo borci. Ko će naslijediti carstvo nebesko? Ko će naslijediti carstvo nebesko? Znate šta piše? Sileđije. Sileđije će naslijediti carstvo nebesko. Kako vi sileđije? Ovi što hodaju po svijetu pa se tuku, ma ne. Kaže, uđite na uska vrata, jer su široka vrata i široki put što vode u propast. I malo ih je koji ih nalaze. I puno ih je široki put, ali uska vrata su koja vode u nebo. Tu gledamo, gledajmo braćo i sestre, da se tu uguramo. Tu da budemo sileđije. Pa makar i na pragu doma Božjega. Samo da budemo na njegovoj strani. Ja vas neću danas dugo zamarati. Mislimo na ove riječi. Sjetite se šta je Branko pričao u Lipiku današnjeg datuma. Imajmo povjerenje, čvrsto se držimo toga obećanja. Moja iskrena želja i molitva da svi skupa možemo jednoga dana da kažemo što je rekao apostol. Još 480 strana odabrana svjedočanstva. Mi imamo uskrsnog spasitelja. On je car, Gospod nad vojskama. On sjedi između herubima i usred borbe i nemira naroda u ovom svijetu. On još uvijek štiti svoj narod. Naš spasitelj je onaj koji vlada na nebesima. On odmjerava svako iskušenje i stražari pokraj užarene peći, u kojoj se mora prokušati svaka duša. I kada se budu rušile tvrđave careva, kad strele gnjeva Božjeg budu probadale srca njegovih neprijatelja, tada će narod Božji biti obezbjeđen u njegovim rukama. Da. Kaže prorok, uđi, narode moj, u klijet svoju za čas kad prođe gnjev. Poslušajmo savjete, opomene, izdržimo još malo. Idemo kući, ponavljam, idemo kući i neće trajati još dugo. Mi ćemo se uskoro naći u carstvu slave. Za kraj čitam iz 2. Timoteju 4. glave 7. i 8. stih. Dobar rat ratovah, trku svrših, vjeru održah. Dalje dakle meni je pripravljen vijenac pravde, koji će mi dati Gospodu dan onaj, pravedni sudija. Ali ne samo meni,
nego i svima koji se raduju njegovom dolasku. Ja se pridružujem željama ovoga apostola da na kraju našega života možemo reći: dobar rat ratovah, trku svrših, vjeru održah. U tome nam može pomoći samo Bog. Isus, koji želi i danas se zalaže za nas i kaže: Oče, moja krv je prolivena iza toga. To neka nam bude naša nada i uzdanica, a On će nam u tome sigurno pomoći. Neka nas sve skupa blagoslovi i neka nam pomogne da bi stvarno mogli imati punu vjeru u ova obećanja i da bi mogli izdržati sve kušnje i prepreke koje su pred nama. Njemu nek je hvala i slava od nas sviju. Amen.